Austrijski vizionar, industrijalac, stručnjak na području metalurgije i poduzetnik Paul Kupelweiser kupio je 1893. godine malarično i gotovo nenastanjeno Brijunsko otočje, te je tijekom sljedećih 20 godina uložio veliki trud i znatan dio svog imetka u razvitak otočja. Već 1910. godine Brijuni su imali 287 stanovnika, školu, poštanski ured i liječnika, a broj posjeta gostiju stalno rastao. Povodom 100. obljetnice smrti stvaratelja modernog Brijunskog otočja, Sveučilišna knjižnica Sveučilišta Jurja Dobrile u Puli i Fakultet za interdisciplinarne talijanske i kulturološke studije organizirali su proteklog vikenda prvi međunarodni znanstveni skup u Hrvatskoj posvećen Paulu Kupelweiseru. To je prigoda da i putem istraživanja, putem izlaganja i na kraju, nadamo se, i putem zbornika radova osvjetlimo tu vrlo značajnu ličnost za svakako za Brijune i za Južnu Istru. Skup se održavao kroz 2 dana na području Brijuna i Pule. Promišljalo se i o viziji i mogućnostima razvoja otočja u smjeru destinacije kulturnog, zdravstvenog te održivog turizma. Dakle, teme su vrlo interdisciplinarne. Govorilo se o razvoju kulturnog i zdravstvenog turizma na području otočja Brijuni, zatim o turističkoj arhitekturi iz razdoblja Paula Kupelweisera, o tehnološkim dostignućima iz istog razdoblja, zatim o gospodarskoj aktivnosti u razdoblju Paula Kupelweisera. Jednako tako o glazbenim i likovnim umjetnicima koji su boravili na otočju Brijuni u vrijeme Paula Kupelweisera i koji su isto tako imali snažan utjecaj na razvoj turizma iz tog vremena. Na skupu su sudjelovali i studenti kulture i turizma koji su se uključili u raspravu sa stručnjacima i znanstvenicima davajući svoje prijedloge i vizije razvoja ovog rajskog otočja.